Ćao drugari, dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, skicirala sam, pošto ima dosta detalja, prvo sam skicirala ovaj crtež. Puno ima sovica na grani, na koje će da budu i pokloni, čarape, kućica, odnosno sad kukavica zapravo, i mnogo simpatičnih detalja. Grančice, kako god da skicirate, one su dobre, jer i prave grančice nisu ravne, naravno. Ovdje smo sad skicirali jednu lizalicu i vezana je za granu mašnicu. Ona će biti crveno-bijele boje, ali vidjet ćete kasnije. Može biti i crveno-zelena. Ono što je bitno kod sovica, kada skicirate, uvijek prvo nastavite nogice, jer ako krenete od glave, ne znate da li će nogice tačno stajati na grani. Dakle, skicirate nogice, odnosno ove kandžice, zatim dio tijela, ovaj donji dio tijela, stomačić i krilce, ako ima nešto oko vrat ili ukras neki, kao ova sovica što ima tašnicu, onda nastavite tu i dakle idete prema gore uvijek. Kada nastavimo te detalje, onda ćemo da nastavimo jedan šal. On će biti vuneni šal, mi ga zamišljamo kao vuneni šal jer je zima i da bude sovci toplije. Sada skiciramo, odnosno ponavljamo kljunić, oči i glavu. I to bi bilo to. To jeste, podebljavamo sa trenutno. I kako smo završili prvu sovciju, tako ćemo i sve druge da skiciramo. Neki imaju šal, neke kapicu. Uglavnom, u suštini sve su ove iste, samo što vi možete drugačije obojiti, ne morate. Sve je to na vama i na kraju krajeva možete i skroz drugačije da ih nacrtate. Svako treba da unese dio nečega svoga u svaki rad, da ne bude uvijek sve isto kao što je na originalu. Ali ako niste upratili, evo pogledajte još jednom kako se ponavlja sovica. Dakle, nogice, tijelo, krila, zatim kljuni i oči i ovaj, ako ima kapice na glavi. Sada ćemo da ponovimo sve čarapice i poklončiće u čarapicama. I detalje ćemo na čarapicama sve da podebljamo. Smo podebljali zvjezdicu. Onda još ostaje samo sat kukavica, krov će biti crveni, a kućica će biti drvena. Ovdje ima gore jedan mali prozorčić, tu će da bude kućica kukavica, tu se inače nalazi, ali mi nećemo crtati. Tegici su kao šišarkice, pomoću njih inače radi sat kukavica. Kućica će biti ukrašena ovim listićima i nekim crvenim bobicama. Brojevi na satu su rimski, možete vi napisati obične brojeve, a ako ne znate sami još možda brojeve ili da crtate, neka vam pomogne neko od starijih. Neko voli sam da crta, neko voli da crta u društvu, kako volite tako vi radite. Što se tiče bojenja, po ćoškovima ćemo da obojimo tamno smeđom, odnosno drveno malo deblje. I krilca će biti tamnija, stomačić će biti svjetlo smeđi i malo se boja kože bojicom pređe, tako da ispadne sve ovo kao osjenčen, kao što ste vidjeli. A zatim smo i osjenčili drvo i kućicu, odnosno drvene dijelove koji su na kućici. I kao što smo obojili ovu prvu sovcu, tako ćemo da obojimo sve ostale sovce. Dakle, krilca tamnija, perje na glavi tamnije smeđe, zatim kandžice su tamnije i po ćoškovima isto tamnije. Stomačići, lice su svjetlo smeđa i boja kože pomiješane. Ovoj sovci smo odlučili da obojimo šal narandžastom bojom kako bi ga osvjenčili. Po linijama bojite tamnijom, a ostatak ponovite samo svjetljom tom istom bojom. Dakle, tamnija narandžasta i svjetlija ili pomaste i drvena miješate. A tažnica je ljubičasto roza.
Kako smo obojili dakle jednu sorcu, tako obojimo sve ostale, samo što promijenimo naravno boje, a tijelo im je svima isto. Dakle, na isti način ćete da bojite tijelo kao u prvim. To smo već objasnili. Na kraju ostavim samo da dodate još neke detaljčiće ili stikere, kao što smo mi polijepili nekoliko stikerčića i tako ukrasili, a možete i glitterno ukrasiti. Hvala vam!